Svima nam je zajedničko to da život ima svoj početak i svoj kraj. Međutim, ne živimo svi jednako dugo i jednako kvalitetno i nažalost ne možemo svi svoje posljednje trenutke provesti u svom domu okruženi najmilijima. Ponekad, zbog simptoma koji ugrožavaju dostojanstveni život, osobe s neizlječivim bolestima trebaju posebnu skrb. U Općoj bolnici Dubrovnik, na odjelu palijativne skrbi, koristimo holistički pristup čovjeku. Gledamo ga kao cjelinu sa svim njegovim potrebama, fizičkim, psihičkim, socijalnim i duhovnim, kako bismo ublažili totalnu bol s kojom se naši pacijenti nose. Tako, osim medicinskih postupaka, pozornost usmjeravamo na detekciju individualnih potreba pacijenta i njegove obitelji i nastojimo pružiti što bolju njegu prilagođenu svakom pacijentu. Florence Nightingale, utemeljiteljica suvremenog sestrinstva, ustvrdila je: ako u sestrinstvu ne napredujemo svake godine, svakog mjeseca, svakog tjedna, vjerujte mi da tada nazadujemo. Zato ulažemo velike napore na implementaciju najsuvremenijih metoda u palijativnoj skrbi, kao i u obavljanju sofisticiranih medicinskih postupaka. U tome nam pomažu naše kolege iz medicinske struke, fizioterapeuti, anesteziolog i ostali specijalisti, kao i nemedicinsko osoblje, psiholog, sociolog i svećenik. Želja nam je stvoriti ugodno okruženje, što sličnije ugođaju vlastita doma, kako bismo pacijentima u njihovim najranjivijim trenucima boravak na našem odjelu učinili udobnijim. Zato stavljamo naglasak na pružanje utjehe umirućima uz poštivanje svakog pacijenta i čuvanje njegovog dostojanstva. Cicely Saunders, utemeljiteljica hospicija i palijativne skrbi, poručila je umirućima: važni ste zato što postojite i bit ćete važni do kraja svog života. I mi se trudimo staviti njezine riječi u djelo, tako da činimo sve što je u našoj moći, ne samo da im pomognemo da umru u miru, nego da žive u miru i bez bola dok ne umru.
Naravno, u palijativnoj skrbi u našoj bolnici ima mjesta za razvoj i poboljšanje, sve u korist pacijenata i njihovih obitelji. Posebno nam je drago da se pri Domu zdravlja Dubrovnik oformio mobilni palijativni tim s kojim odlično surađujemo. I za kraj zahvaljujemo svima koji su pomogli i doprinijeli na bilo koji način u osnivanju i radu Odjela za palijativnu skrb u Općoj bolnici Dubrovnik.